Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u ZIP. Na zagrebačkom adventu svakodnevno se baci više od 300 kg hrane, pokazalo je jedno istraživanje. U zemlji s gotovo 20% stanovništva na granici siromaštva, ovaj podatak i nije najsvjetlija točka tri puta za redom najljepše evropske blagdanske destinacije. Žalosno, ništa drugo, nemam riječi. Pa svakodnevno se to događa i doma i onda se tako događa i u društvu. Neki su od komentara Zagrepčana koje smo zatekli oko svima poznatih adventskih kućica, okruženih miricom finih kobasica, fritula, kuhanog vina. Prodajemo znači kobasice koje se apsolutno ne bacaju i prodajemo pofrtje, znači Dutch pancakes, koje znači ne možemo baciti jer ih pećemo na licu mjesta. Ne. Znači točno mjerimo količinu koliko bi se moglo prodati, koliko ima ljudi, tako da minimalno evo bacamo, minimalno. A ako nešto i ostane, evo što s tom hranom čine. Pa tu konstantno svakodnevno me ljudi pitaju da im dam za jest, tako da naravno to radim. Znači sve ukoliko mi nešto ostane, dam ljudima koji tu šeću, koji nemaju što da jedu i to je to što radim, ako mi ostane hrane. A kažem, ne ostaje jer imam palačinke i kobasice. Znam da uvijek ili dam ili nešto tako, ali nije baš bila ni previše da su pitali. A sad za ovu pučku kuhinju da su nosili, mislim da nisu. Njih u Zagrebu, što gradskih, što crkvenih, trenutačno djeluje 9. No bez obzira na pohvalnu praksu nekih, Zagreb ipak dijeli navike ostatka zemlje, gdje se godišnje baci i do 400.000 tona hrane, ili više od 1.000 tona dnevno. Pa ostane nam to i to spremimo za sutra ili bacimo jednostavno ako je pokvareno, šta mislim. Danci su stoga smislili praksu na koju bi se mogli ugledati. Oni su naime razvili aplikaciju za pametne telefone koja pokazuje gdje je potrebe vremena ostalo hrane. Pitanje je samo kako građani sa egzistencijalnim problemima ovog tipa sebi uopće mogu priuštiti pametne telefone. Ne razumijem ljude koji mogu baciti hranu uopće. Da se može baciti hrana, to mi je neshvatljivo nikako. Uvijek ima neko kome se može dati ili pohraniti, negdje zamrznuti ili nešto, a nikako bacati. Stoga ako ste jedan od onih koji želi spriječiti nepotrebno bacanje hrane, a usto ima i dobrih ideja koje želi podijeliti s drugima, iste može poslati na e-mail adresu timeforachange@gmail.com. A kad smo kod hrane, gotovo da nema osobe koja u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana ne pretjera s unosom kalorija u svoj organizam. No nakon pretjerivanja potrebno je stisnuti kočnicu, okrenuti se i zaputiti ka zdravijem životu, zdravijoj hrani, tijelo, vježbi i rekreaciji. Što jesti, kako jesti i koliko vježbati, zna naša gošća, nutricionistica Dijana Gluhak. Dijana, dobar ti večer. Dobar večer. Evo, blagdani su polako iza nas, iako zapravo još nisu gotovi, ima još par dana, no ono vrijeme zapravo prijedanje nekako iza nas, savjeti za nakon blagdana. Da, savjeti za nakon blagdana, ja bih rekla, su ipak malo bitnije nego savjeti za vrijeme blagdana, s obzirom da nekako u svojem iskustvu kao nutricionist ljudi obično se ogluše na tih 5 dana od 25. do 1. i kažu, gledajte, pustite me na miru, jeću što želim i to je to. Tako da nakon blagdana ja smatram da je jako bitno organizam odmoriti, da se organizam, rekli bismo, malo očisti. Ne detoksicira jer je to znanstveno krivi naziv, ali možemo reći da se organizam očisti, da bude malo lakše i tako dalje. U tom segmentu definitivno bih preporučila da se malo bacimo na ribu, da malo riba upliva u naš tanjur, s obzirom da smo uglavnom bili na mesu ovih sad zadnjih tjedan dana. Više baciti ideju na nekakva variva, na nešto što se jede zapravo sa žlicom gdje ima dosta povrća i tako dalje, manje količine mesa, da organizam ipak malo prodiše jer u varivima ćemo unijeti više prehrambenih vlakana koja će regenerirati naša crijeva, uravnotežiti našu probavu, tako da ljudi koji su eventualno došli do problema sa zatvorom, mislim da će to biti dobra priča i naravno voće i povrće svaki dan. Kad pričamo o ribi, koliko zapravo Hrvati jedu ribu? Manje nego što bi trebali. Mi smo mediteranska zemlja, imamo prekrasno more, imamo čisto more, imamo divne ribe i mi jedemo puno manje ribe nego što bi trebali, znači od nekakvog prosjeka, mi smo ispod. Što se tog dijela tiče, ovim dijelom, zapravo ovom prilikom htjela bi preporučiti ljudima da svakako konzumiraju ribu i da ne misle riba je uvijek skupa. Znači ima ribe koja je
fantastična, a ovoga jeftina je. Tako da recimo možemo baciti ideju na srdele, na lokarde, na skuše. To su zapravo plave ribe koje imaju jako puno omega-3 mase kiselina i koje definitivno mislim da se ljudi mogu onako priuštiti. A zašto je to tako? Zašto je Hrvati tako malo ribe? Pa ja mislim da je to ovoga, kako bi ja to rekla, mi smo specifična zemlja što se tiče prehrambenih navika. Mm-hmm. Mislim da na tako malom području imamo jako, rekli bismo, različite prehrambene navike. Pa imamo Slavonce, oni jedu totalno drugačiju prehranu, tamo su kulen, meso, svinjetina i tako dalje. Vrlo rijetko jedu ribu, pogotovo plavu ribu, bijela riba nešto češće. Onda imamo Međimurje koja je totalno drugačija priča. Tamo se jede heljda koja se zapravo rijetko jede u bilo kojem drugom dijelu zemlje. Onda imamo Istru koja zapravo ima svoju priču i sa sirevima, maslinovim uljem i tako dalje, svoja ideja. Onda imamo Dalmaciju. Oni pak imaju isto tako i pršute i nešto drugo. Tako da rekli bismo na ta četiri dijela imamo jako različitu prehranu. Ako spojimo to sve i gledamo generalno, naš nekakav prosjek zbog tog istočnog dijela zapravo konzumacije ribe pada. Iako najviše ribe se konzumira u Dalmaciji. Ali imamo jednu stvar koja je svima zajednička, a to je da je svima trenutno zima i da dosta nas dobije gripu, virozu raznog tipa. I zapravo ono što je bitno je savjeti za ovaj dio godine. Što je najbolje zapravo jest konzumirati kako bi se ta gripa, ta viroza, ta bolest prevenirala? Dobro pitanje. Pa kad se spomene gripa i viroza, ja se prvo sjetim češnjaka. On je namirnica koja je prvo uvrštena u prvu farmakopeju ikada i njemu se pripisuju mnoga blagotvorna svojstva. Tako da, češnjak, med, dokazano kokošija juha, ne pileća, ali dokazano kokošija juha pomaže protiv prehrambene gripe. Tako da to uvrstiti, rekli bismo ono, jedan put tjedno barem i probati konzumirati više svježeg voća i povrća. Pod svježeg voća i povrća mislim na povrće koje možemo konzumirati i u obliku raznih sokova, koje je jako bitno zato što mi konzumiramo previše kuhanoga, a trebali bi ipak malo dati prednosti sirovom zapravo voću i povrću koje je najlakše konzumirati putem sokova. Tako da češnjak, med, razno voće, povrće i kokošije juhe i naravno neizostavno za zimu zelje koje je krcato i bogato C vitaminom, tako da sarme još uvijek mogu proći, samo ne u tako velikim količinama. Odlično. Evo, nadam se da ovaj dio zapravo gleda naš kolega Igor Petrović koji je unatoč tom što se cijepio zaradio gripu. Znači da mu nešto u prehrani baš i ne valja. Nešto ima. Slažem se. Budemo mu rekli. A u svakom slučaju od ove godine puno ljudi donosi novogodišnje odluke. A jedno od njih je zapravo i dijeta najčešće. No, dosta malo njih se zapravo pridržava te odluke. Doživi nekakav fijasko i slično. Je li dobro uopće donositi takve odluke? Ja bih rekla da je bilo koja odluka i bilo koje vrijeme gdje se čovjek odluči na nekakav pozitivan iskorak u svom stilu života dobra stvar. Bez obzira, bilo to, ne znam, prvi četvrti ili prvi šesti. Problem je druge prirode. Ljudi se previše zanesu sa time. Znači sad kažu prvi, sad je gotovo. Više ne jedem kruh, ne jedem tjesteninu, ne jedem ništa. Vježbat ću 5 puta tjedno, ne znam, ono, za 2 tjedna očekujem da ću na benchu dizati 35 kila itd. Ljudi pretjeraju. I onda se dogodi to jedno zasićenje, dođe se do motivacijskog zida. I onda kažu, pa dobro, to je malo preteško, pa malo čokolade ovog onog. I desi se da zapravo jako velik broj ljudi odustane od toga. Zato ta zanesenost traje otprilike mjesec i pol dana i onda to pada. Ma ja bih rekla da je jedan od glavnih problema upravo dijeta. Zato što dijeta nije promjena stila života. Dijeta je nešto rigorozno. Dijeta je zapravo sinonim danas za jako odricanje, za vrlo niski kalorijski unos, što ne bi kao nutricionist preporučila. Tako da, kada smo imali puno prijedanja, sada imamo puno restrikcije. Znači, odlazimo iz jedne krajnosti u drugu. Tako da to nije dobro. Treba jednostavno otići na kvalitetan stil života i umjereno vježbanje, tako da to potraje i da se toga prebrzo ne zasitimo. Zapravo, da zaključimo, nijedna hrana nije zapravo loša. Postoji samo problem u količinama. Loše prehrane. Da, nijedna prehrana nije loša. Stvari u konzumaciji, u količini. Slažem se. Sve je stvar količine. Znamo da smo prije rekli da doza čini razliku između lijeka i otrova. Slično je tako i kod hrane. Evo Dijana, hvala što si bila naša gošća večeras. Nadam se da su naši gledatelji uspjeli izvući par korisnih savjeta i da neće sebe ići kažnjavati, nego da će se postupno nekako prilagođavati. Tako je. Hvala ti još jednom. Hvala lijepo. Mi idemo dalje. Deseci tisuća Hrvata krenuli su ili kreću put mondenih europskih skijališta. Francuska, Austrija, Švicarska, Italija. Gdje god su na raspolaganju alpske strmine. Oni skromniji skoknut će u susjednu Bosnu i Hercegovinu ili se spustiti nekom od staza u Lijepoj našoj.
Najbitnije je, naravno, skijati, piti kuhano vino, pojesti koju kobasicu, sve to ovjekovječiti fotografijama i objaviti ih na društvenim mrežama. I tako nema se. Idete na skijanje? Ne, ne idem. Općenito ne idete, samo ove godine? More, vodu i tako. Niste nikad bili na skijanju, znači ne znate skijati? Ne, kod dijete. A na Sljemenu isto niste bili? Jesam, samo ovoga gledao. Hoćete naučiti skijat sad? No, možda na Sljemenu, ako ništa drugo. Neću, hvala. Boje skijanje. Pa ne, ni do Jela ćeš pleca tići popit kavu kod čovjeka. Jeste li prije možda išli na skijanje? Nikada. Nikad nisam imala tako veliki standard, nažalost. Znam, ali ne mogu. Koljena su mi tako stanju da ne mogu skijati. A prije ste išli na skijanje, koliko ste znali izdvajati za skijanje? Pa ja sam rođen u planini i skijam od kad sam se rodio. I skijao sam dok sam mogao. Ne, ne idem uopće na skijanje, niti me interesira takav oblik zabave. Jesam, običavao sam. I koliko ste znali izdvojiti za skijanje? Se dosta novaca potroši? Pa 1000 eura. Ne idete, niste bili ni jedne godine? Ne, nismo bili ni jedne i ne idemo. Planirate li možda? Ne. U životu nisam ni jedne minute se vozikao, nisam imao vremena jer tek 72. godinu radim u komadu. Od 8. svibnja 1947. do danas radim, a u mirovini sam 28 godina već. Žao što u svim ovim godinama niste bili na skijanju. Što nisam, jer nemam ni afiniteta za to, to jedno, a drugo rasprodan sam. Jer ja radim kao stalni sudski vještak i kao revizor u financijama. Već duže vrijeme ne. Ali evo, kad ste zadnji put bili? A možda prije 4 godine. Mi smo izdvajali jako puno jer vam imamo 4 djece, ali sad su veliki i oni vam idu samostalno, a mi starci ne idemo više. A gdje ste znali ići na skijanje? Najčešće na Kromplac, ali svagdje. I u Pjanka Valo i okolo, a sad smo naslijedili nešto u Kupresu pa ćemo se preorientirati na Kupres. Znači u budućnosti planirate skijati? Tako je, tako je, ali na Kupresu, na djedovini. A dok će mnogi Hrvati na skijanje van granica Lijepe naše, svjetska skijaška krema ovih dana boravi u Zagrebu. Na Zagrebačkoj gori održava se još jedna snježna kraljica, ženska i muška slalomska utrka u svjetskom kupu. A detalje zna kolegica Biljana Starović. Lijepi pozdrav Josipe tebi, pozdrav i svim našim dragim gledateljima. Evo, mi trenutno nismo na Sljemenu, nalazimo se na ledenom parku na Tomislavcu gdje će upravo početi javno izvlačenje startnih brojeva za sutrašnju mušku utrku. No, dok se najbolji skijaši svijeta ne spuste ni Sljeme, danas su to već učinile skijašice. Sljeme je dobilo svoju 12. snježnu kraljicu, to je Amerikanka Mikaela Shiffrin, koja je uvjerljivo slavila ispred Švicarke Wendy Holdener i Šveđanke Fride Hansdotter. Amerikanke je to već treća kruna u kolekciji, s obzirom da na Sljemenu već slavila 2013. i 2015. godine. Prošle godine nije uspjela završiti utrku, no vjerujemo da je ovim trijumfom sve to nadoknadila. Nastupile su i hrvatske predstavnice, Leona Popović i Ida Štimac. Leona se nije uspjela plasirati u drugu vožnju, dok je Ida, koja je ovo bio premjerni nastup u svjetskom kupu, nije završila utrku. Sutra, dakle, na rasporedu muška utrka, prva vožnja je u 12 sati i 30 minuta, druga u 16.45. Nastupit će i hrvatski predstavnici, među ostalim Matej Vidović, Istok Rodež, Elias i Samuel Kolega, Natko Zrnčić-Dim. Nastupit će Ivica Kostelić, no ne u ovoj natjecateljskoj kategoriji, već će kao i danas biti predvozač s kamerom, tako da ćemo iz njegovog kuta dobiti najbolju sliku kako je stanje na sljemenskoj stazi. Danas nije baš bilo nešto previše gledatelja, ali evo, zato se ovdje na ledenom parku okupilo dosta znatiželjnika koji žele vidjeti ove najbolje svjetske skijaše ovako izbliza na klizalištu. A ako ste vi zainteresirani za to da sutra dođete, moramo napomenuti da su ulaznice za odrasle 50 kuna, za ovu dobnu skupinu od 8 do 15 godina su 25, dok sva djeca do 7 godina starosti mogu doći besplatno, naravno uz pratnju odraslih osoba. Uz organizirani prijevoz i naravno vrhunsko skijanje na djelu, očekuje vas besplatna hrana i piće, te neizostavna zabava uz razne DJ izvođače.
A kada smo već ovdje na Ledenom parku, moramo naglasiti kako je ovdje predstavljena i gondola koja bi trebala biti sastavni dio Sljemenske žičare, koja bi pak trebala biti puštena u promet na Silvestrovo, to jest evo posljednjeg dana ove tek započete godine. Tako da evo sad možete vidjeti u kako ćete se gondoli moći jednog dana voziti. U jednu će bit će ih oko 84, u jednu će stati 10 ljudi. Tako da evo. A dok ne dočekate to da dođete žičarom do Sljemena, moramo napomenuti kako se od 6. siječnja ponovno otvara Sljemenska staza za sve zainteresirane ljubitelje skijanja. Još sutra stignete doći vidjeti najbolje skijaše na djelu. Ako pak više volite sami zaskijati, onda je od 6. siječnja Sljeme destinacija za vas. Biljana, danas, koliko čujem, su skijaši zapravo pokazali što znaju na klizaljkama na ledu Tomislavca. Kako je to izgledalo? Evo Josipe, evo nisu još pokazali, mi to željno iščekujemo da vidimo jesu li spretni na klizaljkama koliko i na skijama. Na svu sreću naših gledatelja ja se osobno neću okušati u tome, mislim da ne bi baš dobro završilo i da me ne bi imali previše u kadru. Dobro, evo Biljana, hvala ti na tvome javljenju sa Tomislavca. Mi idemo dalje. Broj oboljelih od gripe u stalnom je porastu. A vrhunac sezone očekuje se za 2 do 3 tjedna. Samo u posljednjem tjednu prosinca službeno je prijavljeno 660 oboljelih od gripe, iako je stvarni broj oboljelih uvijek veći. Kod oboljelih trenutno dominira gripa tipa B i to soj koji nije sadržaj u ovogodišnjem cjepivu, no to ne znači da ono ne pruža zaštitu. Podsjetimo, cijepljenje je započelo 3. studenog s osiguranih 280.000 doza cijepiva. No to se potrošilo u manje u mjesec dana, pa su se morale naručiti dodatne doze. Njih se još uvijek može naći u ambulantama obiteljske medicine, dok su u zavodima za javno zdravstvo sve zalihe potrošene. Cijepljenje se preporučuje osobama starim od 65 godina, kroničnim bolesnicima, kao i osobama koje pate od srčanih i plućnih bolesti, te dijabetičarima. Među nuspojavama cijepljenja mogu biti povišena tjelesna temperatura, bolovi u mišićima i glavobolja, ali one prolaze u roku od najviše 24 do 48 sati. Iako se u Lijepoj našoj obrazuje dovoljan broj liječnika da bi se pokrili oni koji odlaze u mirovinu, pa na 4 medicinska fakulteta u 10 godina dobijemo oko 5000 liječnika, što je nešto veći broj od onih koji odu u mirovinu, veliki problem su oni koji odlaze u inozemstvo. Više u prilogu. U Hrvatskoj imamo 14.394 liječnika, prosječno imaju 46 godina, a u Zagrebu radi svaki treći. Od 2013. godine, odnosno od ulaska u Europsku uniju, inozemstvo je otišlo njih 525. Čuo se i podatak da će u idućih 10 godina oko 4000 liječnika otići u mirovinu. Međutim, naš fakultet zajedno sa ostala 3 medicinska fakulteta u Hrvatskoj obrazuje negdje 550 liječnika godišnje, što znači da ćemo u idućih 10 godina obrazovati 5500 liječnika. Prema tome, mi obrazujemo dovoljan broj liječnika za naš zdravstveni sustav. No pitanje je kako ih zadržati u Hrvatskoj. Važno je napraviti dobar plan njihove zamjene, posebno zato što usavršavanje specijalista traje od 10 do 15 godina, a u idućim se desetljećima očekuje neprekidan rast populacije u dobi od 65+, uz istovremeni trend odlaska mladih liječnika iz zemlje. Drugi čimbenici u društvu u stvari trebaju utjecati na to da ih se zadrži. Dakle, i lokalna zajednica, pogotovo tamo u dijelovima Hrvatske gdje nedostaje liječnika, mora se na neki način stimulirati njihov ostanak, jel? A mi kao institucija mi radimo i onako sve što je u našoj moći da im omogućimo dalji napredak u karijeru. A to većine punih 100 godina, još od 1917. godine kada je fakultet osnovan. To danas je na njemu diplomiralo 25.000 liječnika. 100 godina fakulteta obilježeno je promocijom monografije i izložbom udžbenika Medicinskog fakulteta. Stavljeno je svih 35 katedri koje ima Medicinski fakultet i od svake katedre po 2 knjige nastavili smo. To bude najstarija koju imamo u fondu i najnovija koja se sad koristi. I zapravo je osnivanje fakulteta u biti tad doživljeno kao nacionalna pobjeda i osnova za opstanak i napredak hrvatskog naroda.
Nakon dugih 7 godina na veselje mnogih obožavatelja, grupa Plavi orkestar vraća se u Zagreb. U okviru velike regionalne turneje Everblue, Plavci su nastupili u Sarajevu i Beogradu, a uskoro će zapaliti publiku u Domu sportova 17. veljače. Gotovo da nema osobe koja nije barem jednom slavila ili tugovala uz ove poznate stihove. Mnogi napamet znaju riječi pjesme Bolje biti pijan nego star, ali malo njih zna da se grupa Plavi orkestar zbog istoimenog hita našla na meti kritika. Udruženje penzionera iz Vojvodine je htjelo da zabrani rad grupi, da ukine zapravo rad, da mi ne postojimo. Zbog pjesme Bolje biti pijan nego star. I sad ja dajem kao referiram se na taj skandal i gledam sebe kod 19-godišnjaka gdje govorim da ja nisam htio uvrijediti starije ljude i da ja imam puno, puno, čak i najbolje prijatelje koji imaju preko 70 godina. Mini nastupom u zagrebačkom klubu Plavi orkestar najavio je veliki glazbeni spektakl u Domu sportova. Uz izlazak popularnih plavaca na scenu i taktove prve pjesme Od rođendana do rođendana, okupljeno mnoštvo bilo je na nogama i uživalo zajedno s bendom. Reakcije poslije koncerta, prilazili su mi ljudi, nama zapravo, koji nikad i ne idu na koncerte, koji slušaju elektronsku glazbu, Nick Cave-a, idu u operu. I jako su bili, kako bih rekao, dirljive te izjave poslije koncerta. Recimo, jedna žena mi je rekla, kaže, hvala vam za ovaj koncert, nekako smo osjetili da nismo sami. Do sada je Plavi orkestar izdao 8 albuma koji su prodani u preko 5 milijuna primjeraka, a svijet su obišli već nekoliko puta te održali preko 4000 koncerata. Kad pomislim da Plavi orkestar traje od 1985. godine i to u prošlom stoljeću, da je naš prvi album izašao na vinilu, nisam baš preoduševljen s tim, ali nekako kad najavim pjesmu na koncertu, a sad pjesma iz 1986. godine, to mi djeluje strašno da mi toliko postojimo dugo. Energični mini nastup pokazuje samo dijelić onoga što obožavatelje čeka 17. veljače u Domu sportova, gdje orkestar planira izvesti preko 30 pjesama iz svog bogatog repertoara. Ulaznice su još uvijek u prodaji, a cijene se kreću od 115 do 210 kuna. Naša ekipa posjetila je Etnografski muzej, koji raspolaže velikom zbirkom božićnih ukrasa, onakvih kakvi su nekada bili. Kako izgledaju starinski ukrasi, kako oni ručno rađeni, pogledajte u nastavku. Slijedi Zagreb danas. Stiže nam na oblačenje s mjestimičnom kišom. Vjetar umjeren jugozapadni, a najviše temperatura oko 5 Celzijevih stupnjeva. Pogledajmo sada kako nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će sutra prevladavati većinom suho vrijeme, no uz dosta oblaka. Puhaće većinom slab vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 1 do 3, a najviša dnevna slična današnjoj, između 7 i 10 Celzijevih stupnjeva.
I došli smo do kraja vijesti. No ostanite uz Z1 u 21 sat i 10 minuta. Na rasporedu su naše večernje vijesti, a u 9:30 Zoom Zagreb. S vama će biti kolegica Hana Tabaković, a u večerašnjoj emisiji bavit ćemo se blokiranima i novostima koje im je donijela 2018. godina. Doviđenja.